U Zootropoli. Dajte miesta! Policaj s rožňak, imamo lopova u bijegu. Ovaj moj! Policajka Hopliće u potjeri! U 48 sati mora riješiti slučaj. Trebam provjeru registracije. Brzi i najsposobniji ovdje. Kad trebaš nešto baviti, tražiš njega. Od tvoraca Snježnog kraljevstva i ekipe za šest. To su sve ljenjivci! Čekaj, jel ti to tvrdiš da ljenjivci ne mogu biti brzi? Brzi, najbrži na pruzi, baš mi drago da te vidim. I meni je isto drago. Policajka Hoplić, postaje centar, kako ste? Ja sam vam... Dobro? U redu. Što? Strpljen spaše. Mogu učiniti. Dakle, molim vas da provjerite registar... Za vas. Pa, molim vas da provjerite... Danas. Pa, molim vas da provjerite jednu registraciju. Strašno nam se žuri. Dajte mi broj. 29 T... Registracije. 29 THD 03. 2. 9. T... HD 03. H. D 03. D. Aha, 03. 0. 3. Ej, brzo, ćeš šut jedan vic? Ne! Može. Evo, kako se zove trogrba deva? Nemam pojma. Trudna. Ha, ha, ha. Ha, ha, da, jako smiješno. Jel bi se mogli sada vratiti na... Dragice! Jo, ne! Da? Brzi? Kako se... Ne! Zove? Trogrba deva! Trudna! U redu, super, skužili smo! Jel bi smo sada mogli... Disneyeva Zootropola. Brzo, ne smijemo upasti u krkljanac. Već je mrak! Uskoro u kinima, u 3D tehnologiji.